Nedavno ste viđeni ispred zatvora u Remetincu. Što ste tamo radili? Pa kao svaki pošteni građanin došao sam vidjeti gdje je vlast odsjeda momentalno. Znači, pojavile su se špekulacije da radite dokumentarac o Ivi Sanaderu. Ne, za sad ne radim dokumentarac o Ivi Sanaderu. Kao što znaš, u Motovunu je projekt Kino Remetinec, pa sam zbog toga išao nešto vidjeti kako izgleda originalni Remetinec. Zašto Kino Remetinec? Zato jer je u Remetincu bilo kino, koga više nema, pa je red da filmski festival obnavlja. Privatne donacije su dovele do obnove Kina Remetinec, a kao što znaš po novinama i svim ostalim vijestima, Remetinec je jedno izuzetno popularno mjesto gdje ekipe poput vas odsjedaju zadnjih par godina i prate ulaske i izlaske znanih domoljubnih džepara iz ovih krajeva. Pa kao i u svakom zatvorskom kinu mora vladati tišina, ne može se izaći kad se hoće, nego se mora tražiti i može se samo na kraju. To je kino u koje je ulaz besplatan, a polog se mora ostaviti od 1 kune za izlazak. Ili ako to nemaš, onda uzmeš odvjetnika pa pomoću njega izađeš van.